Samo jedna crtica da shvatite ko je Gordan Grlić Radman. U više sam navrata rekao da sam u posjedu dokumenata koji dokazuju da su se poslovi u našim veleposlanstvima namještali mimo kriterija za određene osobe. Ima mailove gdje se dogovaraju kako će to napraviti ljudi unutar ministarstva. Što je Gordan Grlić Radman i što je njegova prethodnica napravila po tom pitanju? Udaljili su čovjeka koji je to razotkrio iz službe, mrcvarili su ga godinama, štite oni, one koji su to napravili i to meni govori o kakvom je, kod kakvog je materijala Gordan Grlić Radman saznan. On je idealan da bude ministar u ovoj Plenkovićevoj korumpiranoj kliki, kojoj će vrlo brzo doći kraj. Ja sam sretan da i ove plaćene ankete koje se sada korigiraju jer se bliže izbori pa postaju provjerljivije, pokazuju da je MOST postao sa suverenistima treća politička snaga i da ljudi prepoznaju ovu našu borbu za pravednom Hrvatskom, Hrvatskom koja neće biti u službi sinova komunističkih direktora, u službi razno raznih tajkuna, nego u službi svakog hrvatskog građanina. Već nakon idućih izbora i ove stvari oko Gordana Grlića Radmana, oko Pave Vujnovca i slični će se u Hrvatskoj.